Šalim se. Pa za svaku inspiraciju za baviti se kreativnim zvanjima, kao što sam rekao, jako je važan sadržajan život. Dakle, puno putovanja, koncerti, izložbe, morate biti uvijek u pokretu i biti gladni i žedni da vidite nešto novo, probate nešto novo. Znači, uvijek ste u pokretu, uvijek tražite nekakva nova iskustva. Jelena i ja smo se upoznali tako što je u stvari Poreč bio jako mali grad, bila je jedna osnovna škola i znali smo se svi normalno iz škole, još iz vrtića. I ona je bila uvijek jako aktivna u smislu poezije, pisanja u Modroj lasti, različite radio emisije u školi, a ja sam bio onaj problematičan koji samo svirao. Zapravo, neki kreativni procesi u mom životu su krenuli još od najranije dobi. Sjećam se, uvijek kao mala sam pisala sastavke, pjesmice, radila lutkarske predstave za roditelje, vodila radio emisiju u školi, uređivala školske novine i to se već od starta vidjelo da ću se baviti kreativnim zanimanjem. To je moja najdraža karijera. Prije sonde sam ja, kako su moji roditelji bili glazbenici, cijeli život sam bio u glazbi, svirao različite instrumente, bio na zvučnicima po cijele dane. Kako roditelji nisu znali kako ću u životu s glazbom, mama me na njezin nagovor upisala u školu primijenjenih umjetnosti i dizajna u Puli, gdje sam se prvi put u stvari susreo sa likovnom kulturom u tom smislu, dizajnom, i tu sam to zavolio. Dakle, prije dizajna bila je glazba. Da li sam bio uvijek kreativan, to možda znali više moji roditelji, ali uvijek sam imao jako želju za izražavanjem, za stvaranjem, da kažem, od kad sam bio manji, za slušanjem glazbom, sviranjem, crtanjem, uvijek je bila ta drveća potreba da ja nešto stvaram, nešto radim. Postati dobar dizajner je kao i postati bilo što drugo, dobar sportaš, dobar pedagog, odvjetnik ili tome slično. Dakle, za biti dobar dizajner treba biti kvalitetan čovjek. Prije svega je stvarno jako važno tu posvećenost onom što radite, ljubav prema tome i jako je važno imati taj jedan osjećaj za nekakvu moral, etiku, za nekakvu društvenu problematiku i želju da svojim radom utječete na kvalitetu života, da li kroz neke proizvode ili usluge, ali ta potreba da na nekakav način utječete na kvalitetu života društva. Ako to osjećate, ako to imate i ako ste spremni posvetiti život tome, onda ste sigurno u vama čući jako dobar dizajner. Vještine za biti dizajner su sigurno stečene, ali one su se stvarale, postajale od samog rođenja najvjerojatnije kao neka potreba za izražavanjem. Kasnije se to kroz školu normalno usmjerilo prema dizajnu, mogla je to biti glazba ili nešto drugo, ali postojala je ta potreba za izražavanjem, kao što sam rekao, da utječete svojim nekakvim djelovanjem na kvalitetu nekakve situacije u društvu, a onda se normalno kroz život jako puno treba na tome raditi, treba biti jako uporan i dalje učiti. Dakle, ono što mogu danas zaključiti je da nikad nisam bio svjesni da manje znam o tome što radim i to me u stvari strašno veseli jer znam da sam na putu koji će trajati cijeli život. Sondu smo osnovali zato što je u jednom trenutku je u Istri bilo jako puno događanja, koncerata, galerijskih nekakvih izložba, partija, kulture. Međutim, bili smo u društvu koje je nekako uvijek razmišljalo o svemu tome kao nema ništa, dosadno je, Istra ne živi zimi, nema ničega. I onda smo se dogovorili, Jelena, ja i još par kolega, na samom početku da izdajemo jedan časopis. Zvao se Sonda, časopis za dubinsko istraživanje zabave, koji je izlazio na području Istre u 20.000 primjeraka besplatno i dijelio se u kafićima i ostalim javnim mjestima, benzinskim pumpama, koji u stvari progovara o sadržaju koji se dešava u Istri. Pa ste tako imali intervju s DJ-ima, glazbenicima, nekakvim kulturnjacima. Dakle, bio je to jedan mali časopis, A6 format, džepni format, u kojem je bilo apsolutno sve što se dešava u Istri i imali smo, kao što sam rekao, potrebu da ipak ukažemo društvu da postoji jako puno sadržaja, samo treba dignuti guzicu i krenuti iz Poreča u Pazin, iz Pazina u Pulu, iz
Pule u Labin i da se možete itekako dobro zabaviti. I tu je onda preko tog časopisa koji se zvao Sonda krenula dalje cijela priča i došli do danas. Stvarno bi bilo nerealno reći da od kako postoji Sonda u ovih 15 godina da nije bilo i onih manje lijepih trenutaka, ali mislim da je ključno odabrati na njih uvijek kao gledati na neku školu. Tako da kad gledamo retrogradno i sve ono što se loše desilo u stvari je u konačnici pozitivno kad razumiješ proces i dovoljno si otvoren da znaš sagledati svoje pogreške. Kad bi mogli vratiti vrijeme, apsolutno sam sigurna da ne bi ništa mijenjali u Sondi jer svaki korak u našem poslovanju i onaj ljepši i manje ljepši je doveo nas i u stvari do toga što smo danas. Pa koliko je važna sreća za uspjeh, dakle mi sreću opet treba točno definirati, trebalo bi znači, staviti pitanje što je to točno sreća. Mi ne vjerujemo u sreću, to jest vjerujemo, ali vjerujemo u to da se sreća gradi cijeli život. Dakle, vjerujemo u to da svaka gesta, svaki pozdrav, svaki razgovor na telefonu stvara buduću sreću. Dakle, vi nikad ne znate s kim razgovarate. Evo, možda ja i danas s vama razgovaram. Ako vama bude ugodno sa mnom, možda će jednog dana biti sreća da ćete mi puno lakše, ustupiti nešto ili ćemo se lakše dogovoriti. Dakle, sreća je nešto što se gradi. Sreća je nešto što raste s vama i vašim osobinama kakva ste vi osoba. Ali vjerujemo da slučajnosti ne postoje, nego jednostavno treba graditi i gledati to što se radi i biti strašno uporan. Znači, upornost je jedna od ključnih u stvari elemenata za uspjeh. Mislim, talenat vam može pomoći, ali ako niste uporni, ako niste posvećeni svom radu, tu sigurno ne može biti velikih rezultata. Ključni trenuci u razvoju Sonde su bili prvo kad smo pokrenuli časopis. To je sigurno bilo jedan važan trenutak jer bez obzira što nikad to u životu nismo radili, mogu reći čak da smo bili neuki, nismo se bavili izdavaštvom, osim Drove Jelene koja je bila školovani novinar. Mi ostali smo bili ulični dizajneri, ali je to stvarno jako puno jer je pokrenulo nas kao nekog koji može ne samo dobro dizajnirati, nego sabrati jako puno informacija i dobro organizirati jedan posao koji je trebalo i distribuirati, i reklamirati, i pisati, i prevoditi. Dakle, bio je to jedan cjelokupni projekt i on nas je kasnije doveo do 2004. 2005. kad se Istra razvijala jako snažno kao turistička destinacija, do toga da smo s njima počeli raditi i vodiče za bajk, gurme vodiče, vodiči za ronjenje. Dakle, oni su u nama našli partnera s kojim smo onda razvijali jako puno projekata. Drugi, bilo je tu još nekih, ali evo mogu izdvojiti to što smo se preselili u Vižinadu isto, što je utjecalo jako na nekakvu percepciju ostalih na nas. Jer i prije smo bili drugačiji kad smo bili u Poreču, ali 2011. kad smo preselili ovdje smo postali još zanimljiviji jer dolazimo iz male sredine koja broji nekih 1000 stanovnika i gdje god se pojavljujemo normalno privlačimo nekakvu pažnju jer je jako zanimljivo kako uopće možeš uspjeti na takvom prostoru, a mi vjerujemo da možemo jer mi jesmo taj prostor nas inspirira, mi dolazimo odavde i vjerujemo ako možemo negdje uspjeti nešto napraviti da je to ovdje. U početku kad smo počeli raditi za Elan, to je uopće bio početak razvoja ženskih kolekcija skija i tada je vladao neki mindset, ok, stavite samo cvjetiće, rozu boju na skije i bit će u redu. Međutim, nama se uvijek činilo kao kreativcima i dizajnerima da jedan proizvod mora nuditi puno više, pa je upravo na našu inicijativu smo obavili jedan sastanak sa njihovim R&D odjelom gdje smo razgovarali o tome kako što bolje napraviti jedan adekvatan proizvod za žene koji neće biti samo estetski njima prilagođen, nego baš funkcionalno da može pokazati koliko žene mogu biti isto tako superiorne na snijegu i osmislili smo skupa s njima najlakšu skiju na svijetu i cijeli koncept light skiinga koji olakšava ženama skijanje u svakom pogledu i to je bio nevjerojatan boom. Cijela kampanja koju smo globalno proveli po tom pitanju je Elanu donijela nevjerojatne rezultate tržišne.
To je u stvari dokaz kako ne treba nikad ići raditi dizajn ili komunikaciju i crtanje radi dizajna, nego zbog toga da stvarno bude u službi funkcionalnosti. Ali već u tim trenucima smo jako dobro razumjeli da žene su jake ličnosti kojima ne treba samo neki lijep šljokičasti dizajn, nego da one zaista zaslužuju skije koje su funkcionalno superiorne, kao što je to i kod muških skija. I to je nekako prisutno kroz sav naš rad. Rijetko kada, to jest nikad, ne počnemo odmah nešto crtati ili dizajnirati bez da stvarno duboko upoznamo problem. Pa u našem poslu najbolje je to što ima više stvari. Jedna je stvar što možete svojim radom utjecati na kvalitetu života društva, da nekim proizvodima, uslugama, što strašno veseli. Druga stvar je ta što svaki dan radite u stvari neki drugi posao. Kad radite nekakve vizualne komunikacije za proizvođača sladoleda, morate biti slastičar. Kad radite, ne znam, sa nekim koji se bavi morem, morate biti oceanograf. Dakle, svaki dan mijenjate ulogu i što je jako zabavno i jako dinamično. Ali ono što najviše veseli je kad vidite nekakav svoj proizvod na stalažama dućana. Zašto? Zato jer tad shvaćate da je to bilo nešto što je bila vaša misao, vaša ideja, nešto što je izašlo iz vaše glave, a danas je tu kao predmet koji postoji u društvu. I to je jako zabavno jer shvaćate doslovno da sve što postoji oko vas, sve što vidite nije priroda i u stvari nekad bila nečija misao. I to je baš jedna jako lijepa doživljaj na konstataciji. Naša usluga ili proizvod pomaže našim klijentima na najveći mogući način, a to je to što se mi bavimo komunikacijom. Dakle, čovjek je društveno biće, živimo u društvima, a da bi živjeli u društvu moramo komunicirati. Bez komunikacije nema ničega. Ako vi imate bilo šta, dobar proizvod, uslugu i bilo šta, a ne znate to iskomunicirati, ne znate na koji način to plasirati društvu, onda vam sve to badava ništa od toga. Ali ako znate kako ispričati svoju priču, kako se postaviti, onda sigurno možete jako, mislim, kvalitetan proizvod je prije svega, ne, ako ne, to su sve na kratke staze. Ali ako imate dobar proizvod i dobru priču, a time se mi bavimo, onda ste sigurno možete postati lider na tržištu. Opća zbivanja u društvu i tržišna kretanja su krucijalna za svaku ideju. Normalno ne možemo danas plasirati nekakvu kampanju ili komunikaciju koja je namijenjena čovjeku iz, ne znam, renesanse ili baroka. To ne bi bilo relevantno, tako da su u stvari društvena kretanja, ono o čemu se priča, ono što se voli, ono što je trend, u stvari ključni da bi mogli napraviti nešto što će utjecati na samu svijest korisnika. Kao i u svakom poslu, jako je važno pratiti trendove i razumijevati u kojem smjeru se kreće komunikacija. S druge strane, ipak uvijek treba biti dosljedan sebi i svojoj intuiciji. Onda je najbolja kombinacija kad kombiniraš te dvije stvari. Raditi izvan velikih centara, ja za sad mogu reći samo da vidim sve prednosti. Mi imamo priliku raditi u jednoj stvarno mirnoj, neopterećenoj, ležernoj sredini gdje se vozimo 15 minuta kroz vinograde do svog posla, a ne u najvećoj prometnoj gužvi. Imamo vremena za neku vrstu ipak introspekcije i da možemo biti sami sa sobom u trenutku kad nam treba mir za kreativni proces. Srećom, moderno društvo, internet i sva ta povezanost nam omogućavaju da smo povezani sa cijelim svijetom i zaista smo tu na 2 sata od bilo kojeg aerodroma ili nekih bližih metropola, tako da to je isto naravno jako važno, ali važno je i da možemo biti sami sa sobom. Možda najveći nedostatak je činjenica kad se desi neka izložba od nekih kolega ili neka dobra premijera ili nešto, ipak nismo toliko mobilni da možemo biti prisutni na svemu kad imamo puno posla. Želje klijenta nije teško prepoznati ako ih dobro artikulira. Ako ih dobro ne artikulira, onda je na nama, naš je važan zadatak da izvučemo iz njega to sve što nam je bitno za kreativni proces.
Uvijek u procesu razvoja komunikacijske strategije, kao i bilo kojem drugom kreativnom procesu, nam je najvažnije dobro razumijevanje zadatka. Bez toga jednostavno mislimo da ne može biti dobar ishod. Zato trošimo jako puno vremena na uvijek ponovna pitanja, na što bolje razumijevanje briefa, na debrief, kako bismo što bolje razumjeli zadatak. Jer kad dobro razumijemo zadatak, onda u 99% slučajeva je i ishod samog rješenja baš ono što je klijent očekivao. I druga jako važna komponenta je povjerenje i partnerstvo između klijenta i kreativnog studija. Jer u trenutku kad smo se dobro upoznali, onda je važno da nam se da neka sloboda i povjerenje da radimo ono što je u najboljem interesu klijenta. A ponekad se zna desiti da se dešavaju različite intervencije iz raznih razloga, što nije poželjno. Nagrade koje dobivamo nam znače puno i to iz nekoliko razloga. Prvo zato jer daju neki određeni kredibilitet kod klijenta koji ipak onda ima više povjerenja u tebe. Drugo je ta neka faza retrospekcije. To su prijave na natjecanja su prilično zahtjevne i u trenutku kad ti radiš case study za neki rad, moraš jako dobro proučiti od početka, sažet ga i tu vidiš možda neke eventualne manjkavosti. Kao i u procesu žiriranja, zašto je nešto prošlo, zašto nije. Znači, kad dobiješ nagradu, to je kraj, a kad ju ne dobiješ, onda je to jedno divno putovanje kroz kojeg možeš jako puno naučiti. I treći razlog koji mislim da je jako važan je da radovi koji se nagrađuju ipak su na neki način outstanding. I to zapravo odgaja i same klijente da budu odvažniji u trenutku kad od vas traže neka rješenja, da se maknu iz komfort zone i da su i oni spremni prihvatiti neka malo rješenja van okvira, pa da i oni budu dobitnici nagrada skupa s nama. Kreativa je uopće neodvojiva od mog bitka, jer kad nisam na poslu i kad jesam, to se uvijek nešto vrti po glavi. Svaki trenutak je prilika za neko nadograđivanje, za upijanje, za sazrijevanje i onda uvijek to se koristi u poslu. Zapravo od jutra do mraka, 24/24 je kreativa prisutna u našem životu. Više od poslovnih uzora uvijek imamo neke uzore s kojima živimo, prijatelji, društvo. Imamo uzore, ali oni su iz nekakvih drugih zvanja. A meni osobno najveći uzor je u stvari Jelena s kojom svaki dan radim i živim i to je najveći pokretač. Kad ne možeš pa vidiš nju, onda kažeš ako možeš ti mogu i ja. Pa za 10 godina sebe vidim na nekakvoj jedrilici od 15 metara, a Sondu vidim kao jedan centar koji dokazuje koliko kreativnost, ako je kvalitetno vođena, može utjecati na razvoj društva i kvalitetu života. Kao što sam rekao, nama je sad cilj s ovim centrom stvoriti programe i nekakve sadržaje koje će osvijestiti društvo u širem smislu koliko je važno znati da je kreativnost tu ta koja će pokrenuti sutra nekakvu ideju koja će promijeniti naše živote na bolje. Sondu za 10 godina vidim kao jedno vibrantno, kreativno mjesto i sredinu koja u Vižinadi radi globalno relevantne projekte i dokazuje kako kreativnost, ako je uspješno vođena, može biti jako učinkovita. I mislim da smo mi to uspjeli dokazati na vlastitom primjeru, jer stvarno smo počeli s jednim malim časopisom iz jedne male garaže, ona klasična priča, a danas smo stvarno uspjeli, zahvaljujući podršci i kolega i poslovnih partnera, sagraditi ovaj centar i krenuti u ovu priču kreativnog centra.